Meteorologija me zanimala od uvijek, još kad sam bila dijete. Moj deda je bio šef Tonja I on je uvijek pričao geolozima kako su to neki super stručnjaci, kako su to odlični znalci I tak. I od malena evo sam se ja počela zanimati za geologiju. U mojem izboru struke I školovanja sam imala potporu I obitelji I prijatelja. Mada to neki zovu, nazovimo ga muškim poslom, stvarno nisam nikad imala problema, niti tijekom školovanja, niti tijekom studija da je itko radio nekakvu diskriminaciju, da nas je gledao kao muškarci I žene I uvijek smo bili jedno. Cure, ako volite prirodu, ako volite boraviti u prirodi, volite zemlju, kamenje, mislim da je geologija pravi izbor za vas. Moj posao uključuje jako puno terena, što automatski znači da se puno putuje, da se mogu vidjeti nekakve kulturne, prirodne znamenitosti. U principu, poznala sam evo cijelu Hrvatsku I jako sam sretna zbog toga što sam odabrala geologiju.